Dobar vam večer. Ovo je vrijeme za dnevnik Osječke televizije u kojem između ostaloga donosimo. Čestitavši dan grada svojim sugrađanima, gradonačelnik Vrkić poručio kako je Osijek otvoren hrvatski grad, dovoljno samosvjestan i odgovoran prema vlastitoj budućnosti. Hrvatski građani odlučili da žele u Ustav unijeti definiciju braka kao zajednice muškarca i žene. Na biralište je izišlo 38% građana, od kojih je 66% zaokružilo za. Započelo vrijeme adventa. U Vukovaru otvorene 16. Vukovarske adventske svečanosti, u Belom manastiru advent u Baranji. Na svečanoj sjednici gradskog vijeća u povodu Dana grada premijer Zoran Milanović rekao je da je Osijek mjesto koje ima svoj značajan položaj u Europi, ali u koje treba još puno ulagati da bi ljudi bolje živjeli. Gradonačelnik Ivan Vrkić čestitao je svim građanima Dan grada, rekavši kako je Osijek otvoren hrvatski grad, dovoljno samosvjestan i odgovoran prema vlastitoj budućnosti da usred gospodarske krize donese proračun koji povećava sredstva za privlačenje ulagača i poticanje poduzetništva, a ujedno osigurava više novca za obrazovanje, znanost i socijalne programe. Svečanu sjednicu gradskog vijeća u povodu Dana grada Osijeka otvorio je predsjednik gradskog vijeća Anto Đapić. Integracijska snaga našeg grada uvijek je bila izuzetno i snažna i kad su bila i ratna razaranja i poslijeratna razaranja, tolerancija i otvorenost ovog grada, ono je što naš grad identificira. Ja se danas dajem za pravo, rekao bih i slobodu kao predsjednik vijeća, istaknuti da ono što smatram najvrijednijim u našem gradu, u sve njegove povijesne, kulturne, aktualne institucije, da je najveće naše bogatstvo naš čovjek, naš stanovnik grada Osijeka. Gradonačelnik Ivan Vrkić rekao je da današnji naraštaj Osječana usprkos mnogobrojnim teškoćama ili upravo zbog njih pokazuju izvanrednu sposobnost učenja iz primjera dobre prakse vlastite prošlosti. Naši su pojedinačni interesi podređeni boljitku zajednice, cijele zajednice. Naše su međusobne različitosti kapital svih pojedinaca, svakog pojedinca. Naša je otvorenost odraz veličine Osijeka, veličine Osječana. Napokon, naša kultura dijaloga podrazumijeva slušanje sugovornika, svakog sugovornika. Zato smo danas opet sposobni kao daleke 1786. zajedno pronalaziti one dodirne točke što uzajamne različitosti spajaju u harmoničnu cjelinu Mihaljevićevske skladbe Moj Osijek. Osijek je otvoren hrvatski grad. Dovoljno je samosvjestan i odgovoran prema vlastitoj budućnosti da usred gospodarske krize donese proračun što povećava sredstva za privlačenje ulagača, poticanje poduzetništva, a ujedno osigura više novca za obrazovanje, znanost i socijalne programe. Smatramo da smo pozvani graditi transparentno tržišno gospodarstvo s licem čovjeka. Vjerujemo da suvremeni Osijek mora slijediti one vrijednosti vlastite tradicije koje u prvi plan stavljaju dostojanstvo svakog građanina. Osijek je i ono ružno što se događalo u Domovinskom ratu, a opet i ono veliko i lijepo što se događalo u Domovinskom ratu. Osijek je na samom kraju i ovo danas, a to je mjesto u Europi, grad koji ima velike šanse i koji treba izgraditi da bude bogat, da u njemu ljudi dobro žive, da ima kvalitetno sveučilište, da se ovdje ljudi obrazuju, da ima vrhunsku bolnicu. Sve ono u čemu hrvatska vlada može pomoći, ali na Osječanima. Izbor je uvijek na onome tko tu živi i tko se sam mora organizirati. Priznao je da je grad na Dravi ipak drugačiji grad. Osijeku će hrvatska vlada naravno pomagati, neću reći kao i svim drugim hrvatskim gradovima, jer oni gradovi koji su bili na prvoj liniji obrane Hrvatske ipak imaju malo drukčiji položaj i reći ću ono što obično ne govorim, malo su jednakiji od drugih. Tu su Osijek, tu je Vukovar. Prstom je pokazao na projekte za koje pomoć ova dva grada trebaju tražiti od Europske unije. Tu su programi recimo vodoopskrbe, vodnog gospodarstva, jedan je vrijedan preko 70 milijuna eura, u kojem će uglavnom sudjelovati Europska unija, ali i hrvatska vlada, jednim manjim dijelom, ali supstantivnim, teškim dijelom, a toga svega skupa ne bi bilo da se i vi ovdje niste dobro organizirali. Jer taj novac u Europskoj uniji nam stoji na raspolaganju, ali opet doći do njega u transparentnoj proceduri je teži put. Nema drugog načina.
Koliko premijerove smjernice mogu biti optimistične kada ministar gospodarstva Ivan Vrdoljak potvrđuje da se stanje u državi preslikalo na Osijek? Slavonija je daleko ispod prosjeka, Osijek ne, Osijek je negdje uprosječen. Dakle, što radimo? Radimo da bi promijenili imidž grada, da bi mnogi koji su nekada zaobilazili grad u stvari dobili uopće na karti svoje razmišljanja doći u poslovne zone koje se pripremaju. Moramo napraviti novi energetski blok, moramo komercijalizirati zračnu luku. Ovom su prigodom dodijeljena priznanja svima onima koji su dali svoj doprinos u stvaranju boljega grada. Između ostalih povelja počasnog građanina grada Osijeka uručena je američkom generalu u mirovini Žaku Polu Klajnu, koji je imao veliku ulogu u provedbi mirne reintegracije. We have come such a long way. Prevarali smo velik put od tada. Upečatljivo je to da je Hrvatska, koja je prije samo nekoliko godina bila domaćin misije UN-a, u tako kratkom vremenu postala punopravna članica UN-a, Vijeća Europe, NATO-a i EU. Značajan uspjeh za koji svi zaslužujete punopravno priznanje. Hrvatskoj je i njenim građanima poželio sve blagoslove koje sreća može donijeti i zahvalio što je bio dijelom ove važne povijesne prigode. Svi građani mogu biti s pravom ponosni kako daleko smo došli, zaključio je Klein. Predsjednik Vlade Republike Hrvatske Zoran Milanović uoči svečane sjednice Gradskog vijeća Osijeka sastao se sa osječkim gradonačelnikom Ivanom Vrkićem, kojemu su jutros članovi Hrvatskog obrtničkog pjevačkog društva Zrinski otpjevali podoknicu. Hrvatski premijer Zoran Milanović posjetio je Osječku gradsku upravu, a glavne teme razgovora sa gradonačelnikom Osijeka Ivanom Brkićem bile su kako što prije oživjeti gospodarstvo na hrvatskom istoku, te kako osigurati sredstva za nove, no i već započete kapitalne projekte u gradu. Dan grada u Osječkoj gradskoj upravi počeo je tradicionalnom podoknicom. Moj grade! Članovi Hrvatskog obrtničkog pjevačkog društva Zrinski otpjevali su podoknicu, no i još dvije pjesme. Nema boljeg početka nego krenuti pjesmom. To je dobar znak da postoji jedna kemija između grada, ove uprave i naših građana i jedino tako možemo kroz međusoban odnos stvoriti povoljnije uvjete za život naših građana. Gradonačelnik je najavio kako će učiniti sve kako bi građani što manje osjetili krizu, te i sami imali razloga za slavlje. Koristim ovu priliku bez velike priče da ću učiniti zajedno sa svojim suradnicima sve kako bi radeći za opće dobro učinili nešto da svi zajedno bolje živimo. To mi je namjera i u ovoj prilici samo molim za strpljenje. Iznenađenje, ali ono slatko, gradonačelniku su pripremili učenici osnovne škole Jagode Truhelke, koji su mu za dan grada donijeli kolače i prigodne poklone. Tradicionalno večer uoči Dana grada na središnjem Osječkom trgu podiže se gradski stijeg. Pripadnici počasne sokolske straže odnijeli su stijeg na Trg Ante Starčevića, a na jarbol ga je podigao gradonačelnik Ivan Vrkić. Gradonačelnik je čestitajući Osječanima Dan grada povukao paralelu između 1786. godine, kada su se tri gradske cjeline ujedinile u jednu, sa današnjim vremenom. Uvijek velike stvari nastaju kada se ljudi ujedinjuju, kada se sporazumijevaju, kada razgovaraju, kada u prvi plan stave zajednički interese. Nije grijeh danas ne ponoviti to i naučiti od starijih koji su nam pokazali kako je nastajao grad. Mi ga sad trebamo ne samo da održavati nego i razvijati, a zato je upravo potreban i dijalog i sporazumijevanje i tek tada kad smo svi posvećeni istom cilju, a to je boljem životu u gradu Osijeku, možemo očekivati i razvoj i napredak. Svečanost podizanja stijega svojim su nastupom uveličale osječke krijesnice, otpjevavši uz Moj Osijek Branka Mihaljevića, najpoznatiju pjesmu posvećenu našem gradu i nekoliko svojih. A kakav bi to dan grada bio kada ne bismo prošetali našim osječkim ulicama te čuli što vi, naši sugrađani, želite svome gradu za rođendan? A što bi poželio? Puno više nasmijanih, sretnih lica i da nam bude svima bolje. Samo to, ništa drugo. Ja mu želim sve najbolje, u svakom slučaju, zato što sam ja bio stanovnik Osijeka 14 godina, ja sam tu studirao i onda najdraži mi je grad gdje sam bio. Sve naj što je nekad bilo, od srca, Osijek volim, tu sam rođen. Sve naj od srca i svima mladićima i svima nama koji su dobri ljudi, je li tako? Pa još puno lijepih rođendana, ovakav nek ostane kakav je lijep, iako nisam Osjećan, Kalja, ipak tu moj grad. Ima oni klišeja, budite sretni, svima posla, svima svega, a istina je da samo budite ono što jeste i da svima bude dobro. Više radnih mjesta i bolju socijalnu sliku i mira.
Želim Osijeku za rođendan sve najljepši, da nam bude još ljepši grad nego što je sada i malo topliji. Pa ja vam želim svako dobro, kao i svim Osjećanima i Osjećankama. Bilo bi lijepo kad bi bilo više posla, kad bi bilo više zabave za mlade isto tako. I za nas starije isto tako nešto. Zabavno i veselo. I puno sreće Osijeku. Da bude onako izvanredan kao što je bio nekada. Znate, onaj malo glamura više. Osjećaj. Gotovo 66% građana koji su izašli na jučerašnji referendum zaokružilo na svojim listićima za, a njih nešto više od 33% protiv unošenja u Ustav definicije braka kao zajednice muškarca i žene. Na birališta je izišlo 38% građana. Podsjetimo, bio je ovo treći referendum u Hrvatskoj, ali i prvi koji je organiziran na inicijativu građana. Referendum je prokomentirao premijer Zoran Milanović gostujući u Osijeku u povodu Dana grada. Rekao je kako ne može komentirati motive ljudi zašto je netko zaokružio što je zaokružio, ali rezultate da. Taj cijeli referendum sa vladinom politikom nije ni na koji način povezan, niti je brak u hrvatskom zakonu bio definiran drukčije nego zajednica muškarca i žena, niti je to itko rekao ili namjeravao promijeniti. To u Ustavu nije pisalo, to je jedina razlika. Dakle, u našoj politici se ne mijenja ništa. Ono što smo namjeravali provesti ćemo provesti, prema tome možemo se zapitati je li ovo sve skupa imalo smisla, ali to je demokracija. A za komentare smo upitali i naše sugrađane koji su se na referendum odazvali u većem postotku od onoga na državnoj razini, čak 40,41%. Nešto manje od 63% Osjećana izjasnilo se da želi definiciju braka kao zajednice muškarca i žene unijeti u Ustav. Zadovoljna sam. Jeste li očekivali da će građani se izjasniti jesam. Ipak za? Jesam. Zbog čega? Pa, zato što smatram da je brak zajednica muškarca i žene. Ne volim homoseksualce, ali jesam za njihova prava, sam sam invalid, pa znam što znači biti diskriminiran. Iako nas je referendum koštao 48 milijuna kuna, za 60% građana to nije bio dovoljan razlog da iziđu glasovati. Joj, znate što, nisam išla na glasanje i to me uopće ne zanima. Zbog čega? Tako, oni svi do sad žive. Šta ja znam, ne zanima. Ne. Hrvatska je do sad dva puta izlazila na referendum, a ovo je jedan od akata koji će uskoro doživjeti promjene. Naime, jedna smo od rijetkih zemalja u Europi koja gotovo da i nema ograničenja kada je u pitanju referendum. Primjerice, rezultat referenduma je pravovaljan koliko god građana izišlo. Biće kako se većina odluči, nisam uopće, nije mi bilo to ovaj. Velika sramota, jer stvarno oni nisu manjina ljudi, oni su ljudi koji mi normalno. Šta danas sutra moje dijete ili moje unučate, šta ja znam šta može biti? Može biti muško, može biti žensko, može biti obratno, može sve biti. A kad imaju pravo glasati, na primjer za sabor i za nešto, pa zašto da nemaju pravo svoje imati nekako? Nisam zadovoljna zato što su stari babe i dede izašle na izbore i odlučivali o budućnosti moje djece. Eto, to mi je najgore i najžalosnije. Zanimanje za ovaj referendum u Vukovaru je bilo jako nisko. Samo je 28% građana odlučilo izići na birališta. Njih gotovo 68% zaokružilo je za, a 31,5% protiv je unošenja definicije braka u Ustav. Nakon što je prošao jedan, sva pozornost usmjerena je na drugi mogući skori referendum. Naime, u ponoć je završilo prikupljanje potpisa za raspisivanje referenduma za promjenu zakonodavnog okvira koji regulira pravo nacionalnih manjina na uporabu njihova jezika i pisma. Iz Stožera za obranu Hrvatskoga Vukovara, inače organizatora peticije, ističu kako je prikupljen dovoljan broj potpisa građana. Uspjeli smo prikupiti dovoljno potpisa da možemo zatražiti raspisivanje referenduma i očekujemo od vlade da će nakon potrebne procedure poštivati volju hrvatskog naroda, istaknuo je za HINA-u glasnogovornik stožera Igor Gavrić. Ponovio kako stožer ne želi i nema namjeru ugroziti ničija prava, već uskladiti hrvatsko zakonodavstvo sa onim naprednih zemalja Europske unije. Koliko je točno prikupljeno potpisa za raspisivanje referenduma bit će novinarima objavljeno u srijedu. Podsjetimo, stožer je morao prikupiti više od 450 tisuća potpisa kako bi
ostvarili pravo na raspisivanje referenduma sa ciljem izmjene članka 12 Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina, koji regulira njihova prava na ravnopravnu uporabu jezika i pisma. Stožer traži da to pravo nacionalna manjina ostvaruje kada njezini pripadnici čine najmanje 50% stanovnika jedinice lokalne samouprave, državne uprave i pravosuđa, a ne 30% kako je regulirano Ustavnim zakonom. Unatoč, kako ističu iz stožera, velikom broju prikupljenih potpisa, čini se da do ovoga referenduma ipak neće doći. Tako barem tvrde najviši državni dužnosnici. Neće. To smo između ostaloga i potpisali našim pristupnim ugovorom u pristupanje Europskoj uniji, da ćemo se držati postojećih pravila u zaštiti prava nacionalnih manjina. Svi ostali, kao što znate, ima još i niza drugih razloga zbog kojih bi bilo vjerojatno nemoguće da dođe do tog referenduma, pa i činjenica inicijative za promjenu Ustava koja će izuzeti građanska, ljudska i manjinska prava iz referendumskih pitanja. Ovaj referendum je na neki način bio topnička priprema za ove drugi o pravima nacionalnih manjina, a taj dok sam predsjednik vlade, neka to dobro čuje, neće nikad proći. U Vukovaru su paljenjem prve adventske svijeće započele 16. Vukovarske adventske svečanosti. Ovogodišnja manifestacija održava se pod sloganom Vukovar, snaga vjere i ljubavi. Prvu svijeću na adventskom vijencu upalio je gradonačelnik Vukovara Željko Sabo, koji se obratio sugrađanima s porukom da je ovo predbožićno vrijeme, vrijeme oprosta. Iz crkve Svetih Filipa i Jakova božićno svjetlo ulicama Vukovara donešeno je u mimohodu sve do dvorca Elc. Prvu adventsku svijeću na velikom vijencu upalio je vukovarski gradonačelnik Željko Sabo s porukom da je ovo predbožićno vrijeme, vrijeme oprosta. Kroz paljenje prve svijeće zamoliti Boga da nam na neki određen način da snage da izađemo iz te jedne krize, koje bih rekao naše, koju imamo, da nas vodi jedno zajedništvo u uspjehu grada Vukovara. Ovo svjetlo prvo koje će upaliti naš gospodin gradonačelnik je tek simbol onoga koji je rekao ja sam svjetlo svijeta, koji prosvjetljuje svakoga čovjeka i koji ide za njim da ne hoda u tami. Vukovarske adventske svečanosti 16. po redu već tradicionalno organiziraju Gradski muzej Vukovar, Franjevački samostan i Ustanova u kulturi Hrvatski dom, u stalnu potporu grada Vukovara, Vukovarsko-srijemske županije i Ministarstva kulture. Ovogodišnje adventske svečanosti nose naziv Vukovar, snaga, vjere i ljubavi. I upravo na tragu svega onoga što je Vukovar prošao, njegovi sugrađani, želimo da snagom vjere i ljubavi nadvladamo sve poteškoće i da se okrenemo jedni prema drugima. Adventski vijenac blagoslovio je vukovarski gvardijan fra Gordan Propadalo. U prigodnom programu Kudovi iz Gradišta i Bogdanovaca te pjevački zbor starijeg uzrasta osnovne škole Dragutina Tadjanovića dočarali su božićni ugođaj starim običajima i božićnim pjesmama. To je sve bilo skromno, nismo mi ove vijence adventske uopće pravili. Možda se malo metilo unutra koja grana od bora, to je bilo za Božić, ali neko je metio od možda od nekih oni bršljana ili nešta, pa se to malo držalo zelenilo, ali to se nije pravilo kod danas. Poruka koja je poslana iz Vukovara je da pred blagdane oprostimo jedni drugima i iako različiti stisnemo ruku jedni drugima, jedinstveno krenemo u bolju budućnost Vukovara i bolju Hrvatsku. Prva adventska nedjelja prigodno je obilježena i u Belom Manastiru. U organizaciji Turističke zajednice Baranje upriličen je božićni sajam koji je dio puno šireg programa nazvanog Advent u Baranji. Kako i samo ime kaže, kroz različite manifestacije održavat će se sve do Božića. Grad Beli Manastir pokrenuo je novu manifestaciju Advent u Baranji. Zanimljivu ideju u dijelu je sprovela vrijedna ekipa Turističke zajednice Baranje. Nama u Turističkoj zajednici Baranje je zapravo glavni cilj sa ovom manifestacijom Advent u Baranji bio potaknuti
da se i ovaj sajam u Belom Manastiru počne održavati, ali i da ovaj drugi sajmovi koje smo uklopili u cijeli program Adventa, da postanu što zanimljiviji i domaćim našim Barancima i domaćim gostima iz ostatka Slavonije, ali i da privučemo zapravo i turiste iz drugih krajeva Hrvatske pa iz inozemstva. Osmišljen je uistinu bogat program s mnoštvom privlačnih ideja svakog vikenda. Prvi i treći ovdje kod nas u Belom Manastiru, drugi spojili sa Čvarak Festom u Karancu, a onaj posljednji četvrti će biti Kriskindlmark u Zmajevcu. Evo, mnoštvo ljudi dokazuje da je ideja odista pala na plodno tlo. Vraćamo se našoj kulturi, našoj tradiciji, kršćanskoj. Veliki broj posjetitelja ima je što vidjeti na ovom božićnom sajmu. Tu se može pronaći od drvenih igračaka koji su inače i UNESCO-om zaštićene, do evo meda, medenjaka, tu su i baranski licitari koji su drukčiji od onih u ostatku Hrvatske, tu su naravno i kuhano vino, štand sa kobasicama i kiselim kupusom, domaća zimnica. A kako su posjetitelji bili zadovoljni ponudom? Odlično je. Šta ste sve probali od ovih proizvoda koji imaju? Najviše vino. Malo meda. Kako je vino? Ma, pravo baransko, prvoklasno. Sve je bilo dobro, odlično. Organizacija se super. Odlično. Ovo iz Branje vrha je odlično bilo. Pije se, odlično. Branje vrh, kuvano vino najbolje. Kako ste zadovoljni ponudom ovdje na sajmu i kako to sve općenito izgleda? Odlično je, super. Prvi put u Belome, najljepše i najbolje. Kako je na trgu bilo uistinu hladno, nije ni čudila velika potražnja za kuhanim vinom. Mi smo lijepo sročili omjer vode, klinčića, šećera, da bi sačuvali buke, miris i alkohol. Ne vrijedi ga kuhat previše ni premalo, tako ima svoju karakteristiku. Kako imaju čobanci, paprikaši, tako isto je kuhano vino. Velika posjećenost i zadovoljstvo posjetitelja znači samo jedno. Advent u Baranji je pun pogodak i vrlo je vjerojatno da će ovaj spoj tradicijske osnove i novih ideja u budućnosti stvoriti jednu novu tradiciju. Na Dan grada službeno je otvorena nova, no nažalost posljednja sezona klizanja u dvorištu Osječkog Sokolskog doma. Cijene su ostale iste kao prijašnjih godina. 10 kuna ulaz, 10 kuna najem klizaljki, a građanima ih na raspolaganju stoji 400 različitih brojeva. Sadržaji su ostali isti kao i prijašnjih godina, poput škole klizanja za najmlađe, treninga za hokejaše Osječke Kune, a organizirat će i manifestacije poput Djeda Božićnjaka na klizaljkama. Planiraju uvesti i neke nove sadržaje poput pingvina za pomoć pri klizanju, odnosno oslonca kojeg se gura kako bi najmlađi klizači bez mnogo iskustva na ledu mogli bez straha klizati. Odbojkaši Mursa Osijek u devetom kolu skupine 1 prve A lige konačno su prekinuli crnu seriju poraza pobjedivši u dvorani Gradski vrt momčad Siska rezultatom 3-1. Po setovima bilo je 25-14, 22-25, 28-26 i 25-18. Na trenerskoj klupi domaćina predstavio se Tomo Paun, nekadašnji trener osječkog ženskog prvoligaša, koji pokušava što prije povezati niti igre i zagubljenog samopouzdanja u momčadi Mursa Osijek. Bila je ovo tek treća prvenstvena pobjeda Osječana koji se sada nalaze na pretposljednjem petom mjestu skupine 1 s 8 osvojenih bodova. Posljednji je upravo Sisak sa samo 2 boda. Utorak će širom zemlje biti djelomice ili pretežno sunčan i suh. U kopnenim predjelima ujutro može biti magle, mjestimice dugotrajnije, o kojoj će ovisiti i najviše dnevne temperature. U unutrašnjosti će puhati slab vjetar promjenjiva smjera. U jutarnjim satima temperature će se kretati od -3 do 2 Celzijeva, a ni u najtoplijem dijelu dana temperature neće biti puno više, tako da možemo očekivati između -1 i 3 Celzijeva stupnja. Došli smo do kraja dnevnika. Hvala vam lijepa na pozornosti i doviđenja.